Jedan Popis izašao sa svojim izračunom da u gotovo svakoj općini imamo više birača nego ukupnog stanovnika i da u petoj izbornoj jedinici najviše vrijedi glas i najmanje zastupljenost. Možda možete biti problem da se ove zavije u korištenju. Pa dakle, nama je kao prvo problem čitav proces kako je išao, jer je bio zatvoren i transparentan, nije uključivao stručnjake, nije bilo stručne radne skupine. Evidentno je da se radilo o još gorem gerrymanderingu od kojeg smo imali do sada. Poprilično je jasno da kad i cijela struka ustane protiv takvog načina donošenja zakona kao i njegovog ishoda, jasno je dakle da se radi o, zapravo ja bih rekla, vrlo otvoreno pokušaju Andreja Plenkovića da prevari i birače, da prevari i nas iz opozicije i da prevari zapravo i čitavu struku koja jest trebala sudjelovati u izradi delimitacijskog procesa novih izbornih jedinica. Jasno je od samog početka da na popisu birača za koji je Ustavni sud utvrdio da je nevjerodostojan i da ga treba pročistiti i da zapravo procesu izrade novih izbornih jedinica treba prethoditi proces čišćenja popisa birača. To je naravno od strane HDZ-a zanemareno, jer njima je oduvijek bilo drago da se na popisu birača nalaze i oni koji ne glasaju, ali to se sjećamo još od 90-ih, ta tradicija traje. Tako da je poprilično jasno da mi smo trenutno u situaciji potencijalne ustavne krize, gdje ćemo imati moguće izbore koji će biti temeljeni još jednom na nevjerodostojnom popisu birača. Vi možete pogledati po izbornim jedinicama i po županijama koliko su vam velike razlike između broja stanovnika, dakle odraslih punoljetnih građana, i popisa birača. I te vam razlike idu od 20 i nešto tisuća do 80 i nešto tisuća građana. Dakle, to je potpuno neprihvatljivo. Neprihvatljivo. Još ću jednom ponoviti da je premijer priznao neki dan da je problematičan popis birača, ali da ne valja ni popis stanovništva. Pazite, kad vam premijer jedne zemlje kaže da popis stanovništva nije vjerodostojan, to znači da nam niti jedna statistička informacija nije vjerodostojna. To znači da informacije koje šaljemo Eurostatu su pogrešne, jer se sve temelje na popisu stanovništva. Pa dajte ga, evo, molim vas, pitajte, je li dojavio Eurostatu da naša statistika nije vjerodostojna? Još jednom, smatram da ovakav zakon, kakav je otišao u e-savjetovanje, ne smije biti izglasan, da još uvijek imamo vremena pokrenuti proces izrade zakona o izbornim jedinicama na način da se osnuje radna skupina, da se uključe stručnjaci, da se uključi opozicija i da imamo zakon iza kojeg ćemo moći građanima jamčiti da će izbori biti fair i da će biti pošteni.